Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Temu dana. U podne otvore natječaj za potporu mladim poljoprivrednicima iz programa ruralnog razvoja. Do 13. lipnja na njega se mogu prijaviti svi poljoprivrednici od 18 do 40 godina. Na raspolaganju im je 132,6 milijuna kuna. Koja su nova pravila i uvjeti za prijavu, na koliko novca mogu računati, za što će se on sve moći iskoristiti, te koji su rezultati do sada provedenih mjera, razgovaramo s ministrom poljoprivrede Tomislavom Tolušićem. Ministre, dobro vam večer. Dobro večer. Evo, za početak možete nam reći koja su to nova pravila. Jedno od njih kaže da mladi poljoprivrednici koji se prijave na ovaj natječaj ne moraju imati poljoprivredu kao osnovnu djelatnost. Prije svega ja bih napomenuo da smo do sad ugovorili preko 600 projekata za mlade poljoprivrednike. I evo sad od danas novi natječaj za još nekakvih otprilike 400-tinjak novih projekata. Biće obrađen puno brže nego prijašnji natječaj. Novost u ovom natječaju je da se mogu javiti i naši mladi poljoprivrednici koji se bave i nekim drugim djelatnostima. Oni mogu dobiti neku manju svotu do 20.000 eura, a oni koji imaju poljoprivreda primarna djelatnost i dalje mogu dobiti svotu do 50.000 eura. Stvarno očekujem da će se naši mladi javiti. Poljoprivreda ima svjetlu budućnost u Hrvatskoj i treba nam tu mladi, pametni i sposobni ljudi. Za što će sve moći koristiti taj novac? Pa praktički za sve. Vrlo, vrlo široka lepeza. Znači od nabave strojeva, nabave opreme, izgradnja plastenika, nabava životinja. Zapravo sve ono što im treba mogu riješiti kroz ovaj natječaj. Kad govorimo o okvirima tih 50 ili 20 tisuća eura, ako govorimo o nekim većim svotama, za to su neki novi natječaji, odnosno druge mjere. Ovo je tek jedan od 30 natječaja koje planirate provesti u programu ruralnog razvoja. Samo u ovoj godini osigurano je više od 3,5 milijarde kuna. Nedavno je završen natječaj za biljnu proizvodnju. To je prvi ovakav natječaj koji imamo od kad je Hrvatska ušla u Evropsku uniju. Koje su mu specifičnosti, o čemu se radi? Pa znači, do sad uvijek smo davali, ajmo reći, uvjetno rečeno prednost da li stočarima, da li povrtlarima ili voćarima, ali imamo tu velik dio naših ratara, pogotovo u Slavoniji, moramo voditi brigu o njima, ratarstvo nam je iznimno bitno. Natječaj je bio vrijedan 360 milijuna kuna, 200 milijuna kuna znači za čiste ratare, 70 milijuna kuna za šećernu repu, 70 za vinogradare i po prvi puta također 20 za cvičare. Gotov je, vrlo brzo ćemo ga obraditi i dobit će znači, nove, uglavnom nove strojeve, znači svi naši poljoprivrednici koji se bave biljnom proizvodnjom. A inače, čisto da povučemo neku paralelu, kad smo došli u Ministarstvo poljoprivrede, znači lipanj 2016. Bilo je ugovoreno nekakvih 320 milijuna kuna projekata. Danas ih je ugovoreno 5 milijardi i 100 milijuna kuna, znači eto 4 milijarda i 800 ovih godinu i pol dana. To se već sad vidi, nove farme, novi plastenici, novi traktori, novi kombajni, ali zapravo velik tih projekata je upravo u realizaciji, upravo se to sve gradi i stvarno očekujem vrlo brzo prave rezultate i u podizanju konkurentnosti, kvaliteti i količini onog što proizvedemo. Zanimljivo je da se iz ovog programa grade i vrtići. Potpisani su ugovori za 50-ak vrtića, osigurano se sredstva upravo iz ovog programa. Ne biste vjerovali, mi u poljoprivredi gradimo i vrtiće. Kad govorimo o programu ruralnog razvoja i poljoprivredi, naravno, tu je fokus na naše poljoprivrednike, ali naši poljoprivrednici žive na našim selima. U tim selima treba i nova cesta, treba vodovod, treba društveni dom, treba i dječji vrtić. Mi smo za tu infrastrukturu osigurali do sad preko 1,4 milijarde kuna. Prošli tjedan su bile odluke vani za, između ostalog i za dječje vrtiće. Ugovorit ćemo ih kroz nekakvih mjesec dana, 50 i nešto novih vrtića. I ono što je, ja bih rekao, još jedna jako pozitivna stvar, u svibnju je novi natječaj, blizu 500 milijuna kuna upravo za vrtiće, novih 100-tinjak vrtića u svim hrvatskim županijama. Ja stvarno očekujem da ćemo od države koja ima zapravo jako mali broj vrtića u ruralnim područjima, osim zapravo u gradovima nemate ih gotovo nigdje, u iduće godinu do dvije, kad se ti svi vrtići naprave, doći na jednu vrlo visoku razinu kad govorimo o brizi za naše najmlađe i zapravo one koji trebaju ostati raditi i u poljoprivredi i živjeti na našim ruralnim područjima. Da, ono što je prioritet što se istaknuli su poljoprivrednici i to je isplata poticaja. Znamo da je to bila rak rana posljednjih godina za brojne naše poljoprivrednike koji nisu znali često kada će im te poticaj biti isplaćeni, hoće li im biti isplaćeni, često su kasnili. Možemo reći da se u posljednje dvije godine ipak uvelo reda, osiguralo se im avansnu isplatu u studenom, nastavilo se u veljači i sada u travnju. Hoće li se ispoštovati onaj zakonski rok, dakle do lipnja,
godina kada moraju biti isplaćeni svi poticaji? Meni o tome je bespredmetno razgovarati. Znači, naši kako umirovljenici dobivaju mirovine, kako državni službenici dobivaju plaće, tako poljoprivrednici moraju dobivati poticaje i mora se znati kada ih dobivaju. Znači, do kraja studenog avans, veljača prvi dio i travanj, odnosno svibanj, drugi dio poticaja. Naravno, oni koji su bili u kontrolama ili koji su imali neke nepravilnosti, ti su na čekanju dok te sve nepravilnosti isprave. I ne samo da će biti poticaj isplaćeni do kraja svibnja, nego će ponovo, što je zapravo normalno, naši poljoprivrednici dobiti u srpnju ili u kolovozu na kućne adrese ispis, dokument iz kojeg će vidjeti koliko su poticaja dobili, za šta su ga dobili, jer to je nešto što bi zapravo trebalo biti u potpunosti normalno. Čućemo što o tome kažu, naravno, krajnji korisnici. Uvijek je to korisno čuti. Naš kolega Sani Lukić snimio neke od njih, pa predlažem da poslušamo. Ja sam korisnik mjere 412, to je znači za zbrinjavanje stajskog gnoja i rukovanje. S njime je zapravo poznata mjera kao nitratna direktiva. U toj mjeri mi ćemo iskoristiti sav novac na izgradnju jednog prostora natkrivenog za sklanjanje gnoja. Kupit ćemo prikolicu za gnoj, prikolicu za razbacivanje gnoja, utovarivače, cisternu za rukovanje gnojnicom i to je to. Smatram da ova mjera je jako dobra, samim time što i mlade okarakterizirava sa dodatnim brojem bodova i to je po meni isto još jedna poticajna demografska mjera da mladi bi ostali doma na poljoprivredi i bavili se sa stočarstvom. Ja sam dobio mjeru na 50.000 eura bespovratnih sredstava. A evo odluka je došla, međutim još uvijek novaca nema. Strojevi što smo pisali moramo isfinancirati, moramo ili vlastita sredstva ili kredit. Dobro je to što su to bespovratna sredstva, ali nije dobro napravljeno to što znači ide u tri rate, a u tri rate je jako teško. Znači, ako konkretno kupujete kombaj, kupujete traktor, polovan, znači ne možete doći kod čovjeka i reći ja ću to tebi platiti u tri rate. To je problem. Problem je samo financiranje. Mislim da smo trebali kompletna sredstva i onda to isfinancirati i onda ide kontrola van da se vidi ko je što napravio. Ministre, evo čuli smo, bez obzira na ovu isplatu potica, još uvijek ima oni koji se, nažalost, moraju kreditno zaduživati kako bi uspjeli podmiriti tekuća poslovanja. A dobro, ne možemo mi zadovoljiti sve ono što bi naši poljoprivrednici htjeli, ali bih napomenuo, svi mogu dobiti avans, naravno ne mogu dobiti avans na lijepe oči. Kad govorimo o programu ruralnog razvoja, moraju dati ili bankovnu garanciju ili se kreditno zadužiti, isplatiti, kupiti stroj i kasnije dobiti novce. Oni koji se moraju zaduživati, nema lihvarskih kamata, znači niti jedan poljoprivrednik u ovoj državi se ne mora zaduživati sa kamatom većom od 1,7%, od idućeg mjeseca od 0,5 do 1% za ove male kredite, a za naše mljekare kamate od 0,1%. Da, to je prvi put u povijesti da ste uspjeli potpisani ugovor ovog tjedna za mljekare, najugroženiji sektor, čak 0,1%. Znači, morali smo... Do sad nezabilježeno. Nije nam dozvolila Europska komisija da bude 0%, morali biti ih 0,1. Mislim da je to stvarno kamata koja je, eto, nije postojala do sad. Ne samo u poljoprivrednom sektoru, mislim nigdje u Republici Hrvatskoj. Hoće li to našim poljoprivrednicima, vjerujete, dati onaj potreban zamašnjak, vjetar u leđa? Naravno, s tim mogu financirati i s kreditima koje je osigurao HBOR, znači i ove programe, ali i one stvari koje ne mogu financirati iz programa ruralnog razvoja. U sklopu kampanje Naša domaća sada i u buduću obilazete županije, provode se radionice o novim mjerama financiranja ruralnog razvoja. Kakve su reakcije? Jesu li po vama naši poljoprivrednici na terenu, kao što imate priliku vidjeti sada, dovoljno upoznati sa svim mogućnostima koje su im na raspolaganju? Pa puno puta kad sjedite u ministarstvu mislite zapravo da svi znaju sve u fondovima, nije to baš tako. Trebamo još puno educirati naše poljoprivrednike. Ima odličnih primjera koji se nisu prijavili, a mogu se prijaviti, zato su ove radionice odlične, a pogotovo ova priča Naše domaće sada i u buduće, promocija hrvatskih proizvoda. Moramo znati, Hrvati imaju najkvalitetnije poljoprivredne proizvode, ali to moramo mi prepoznati i kao Hrvati potrošači, ne samo kao Hrvati proizvođači. Kad to budemo shvatili, onda će nam sigurno biti bolje, živjet ćemo zdravije i kvalitetnije, a i naši poljoprivrednici će biti sretni i zadovoljni. Ministre, hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Ugodan ostatak večeri uz HRT.